Ludmila, čini mi se da si sretna, a trebali bi biti više tužni. Ja plešem godinama, a ti plešeš 5 minuta. Mislim da mi ti ne bi trebala davati savjete. Možda pleše 5 minuta, ali pleše bolje od tebe. Zbilja, profesorice. Dobro, ako se igramo toga, ja mislim da je tvoja prijateljica nekoordinirana i nesposobna. To si meni rekla. Ne, nije tebi, nego Znamo što je rekla. Voljela bih ti dokazati koliko si u krivu. Zašto joj ne pokažeš? Ti si puno bolja. Dobro, pokaži mi. Ili se bojiš? Ne bojim se. Dobro, prihvaćam izazov. Duel između tebe i mene i neka najbolja pobjedi. Ljudi, ovo je besmisleno. Idemo vježbati. Ludmila, nemam ništa protiv tebe, dobro? Vilu, duel nije besmislen. No dobro, ako ne želiš duel, to znači da znaš da sam puno bolja od tebe. Nije li tako? Kakav je to duel? Između mene i Violete? Ne, to nema veze s ovim. Idemo mi vježbati. Ne, čini mi se da nije loše da pokažete osjećaje. Osim toga, duel ne mora biti nešto loše. A ne? Ne, u grupi koja ima jasan cilj, to može samo natjerati sve sudionike da daju najbolje od sebe. Tako je. Zovemo to duel emocija. Dobro? Želim da izvedete koreografiju na kojoj smo radili i onda ću vam zadati različite emocije. Tako da nađete način kako ćete to pokazati pokretom. Shvaćate? Dobro. Dobro, znači plešete koreografiju koju smo naučili i u nju unesite sve osjećaje o kojima smo sad malo prije razgovarali. Jeste spremni? Da. U redu. Želim vam sreću. Ramena ravna, visoka i otvorena. Idemo! A sad želim ljutnju, bijes. Idemo! Dobro, to je taj stav. Jače, ljutnja! Jako dobro. A sad umjesto sreće ide tuga. Tako je, tužna si. Bravo! Pljesak za Violetu. Pljesak za Ludmilu. Čestitam, djevojke. Obje ste pobjedili.